الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. نك نزمنا هوالا زهر الله سبحانه وتعالى، نك صلوات السلام الله وقصنيك منيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، na njegove časne i plemenite ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Poštovana braćo, cijenjene sestre i posjetioci, na samom početku molim Allah subhanahu wa ta'ala da od našeg druženja i ovog susreta i predavanja da bude hajr i korist za sve nas. Kao što ste čuli, ja ću još raz govoriti na temu ko su uspješni ljudi u životu. Ovo je jedna tema koja se dotiče života općenito, života svih ljudi, bez obzira bili oni vjernici ili nevjernici. Tako svaka normalna osoba, bio muškarac ili žena, bio vjernik ili nevjernik, želi i sanja da bude uspješna u životu, odnosno da ostvari svoje zacrtane ciljeve. Kažem, samo oni koji su obdareni razumom razmišljaju o ovom životu i postavljaju sebi ciljeve u životu i teže da ih ostvare. Istina je i da oni koji vjeruju u onaj svijet, u ahiret, sanjaju da postanu uspješni ljudi u svakom smislu ove riječi. E sad ovdje postavlja se jedno veoma važno pitanje, a to je kako ljudi gledaju na uspjeh, šta je to za njih uspjeh u životu i šta većina ljudi misli o svojim ciljevima i onome što želi ostvariti. Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o ljudima, njihovim težnjama, ambicijama i željama, navodi, odnosno objavljuje jedan ajet kojim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: zujina li nasi hubu šahavati minan nisai wal banina wal kanatiri il mukantarati minan dehebi wal fildati wal hajri il musawame wal an'ami wal harf. Zalike meta'u hajati dunija, wallahu indahu husnu ma'ab. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ljudima se čini lijepim samo ono za čim njihova srca žude. A to su, kada su pitanje muškarci, to su žene, to su konji, to je imetak, zlato, srebro i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala podsjeća sve oni koji vjeruju i koji razmišljaju da su to ukrasi, odnosno to su žici u životu na ovome svijetu. Dok ono što je bolje i što je vrijednije kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Činjenica je da većina ljudi smatra da je uspjeh u životu biti bogat, biti imućan, biti popularan, završiti neki prestižan fakultet, imati dobar i dobro plaćen posao, zasnovati porodicu, izroditi potomstvo itd. itd. I naravno, to je istina koju niko ne može osporiti. Svi ljudi, bez obzira bili vjernici, nevjernici, tako razmišljaju i to su, da kažemo, legitimni ciljevi, dozvoljeni ciljevi s aspekta islama. Da čovjek razmišlja o tome da bude i bogat i imućan i da bude, da završi dobru školu, da bude učen itd., da ima porodicu. Isto tako, kada gledamo kao roditelji smatraju da su im djeca uspjela u životu ako su završili uspješne škole, isto ako su završili prestižne fakultete, ako su našli dobro plaćen posao, ako su postali ugledni, popularni u društvu, ako su se sretno udali o žene. Roditelji tako gledaju na uspjeh njihove djece. Danas ćemo naći na internetu na stotine, možemo slobodno kazati, na stotine naslova kao, na primjer, kako biti uspješan čovjek, kako postati uspješan menadžer, direktor, sportista, kako biti uspješna žena, uspješan student itd. itd. Tačno je da su sve ovo uspjesi u životu, ali uspjesi koji se samo odnose na ovaj svijet. Ja ovdje namjerno ističem da čak i vjernici, oni koji praktikuju vjeru, koji su privrženi vjeri, da isto gledaju u dobroj mjeri, gledaju kao i oni koji su, da kažemo, daleko od vjeri.
kada su pitanje dunjaluški uspjesi, čak i vjernici svi teže i žele da ostvare ovo o čemu govorimo. Kažem, s pravom se ovdje pitamo, šta čovjek ima od ovih uspjeha? I jesu li oni uzrok njegove istinske sreće i zadovoljstva na ovom svijetu? Istina je da čovjek, odnosno da ovi dunjalučki uspjesi, neće čovjeka učiniti istinski sretnim i uspješnim u životu. Odmah na početku hoću da, da podvučem da ne želim kazati da čovjek treba biti pasivan u životu, da ne treba težiti ovome o čemu govorimo. Međutim, ono što hoću naglasiti jeste da ovo nisu najvažniji i to nisu pravi uspjesi u životu ako samo život svedemo na ovo o čemu govorimo. Ako samo život svedemo na želje, puste želje da postanemo bogati, da postanemo neko i nešto, posebno je to danas aktualno u ovim vremenima ovog modernog življenja, ovim turbulentnim vremenima kada sve se okrenulo materijalizmu, a duša je postala isprazna, sve je manje duševnog zadovoljstva, sve je više oni koji su nezadovoljni svojim životom, iako su postigli ove ciljeve o kojima smo govorili. Ako sve spomenuli to, što smo spomenuli, i bogatstvo, i ugled, i škola, i posao, i porodica, i tako dalje, i dobro auto, i dobar mobitel, ako to nije pravi uspjeh u životu, i ako nisu uspješni ljudi oni koji su to ostvarili, postavlja se pitanje šta je to pravi istinski uspjeh i ko su zaista uspješni ljudi. Kažem vi, uglavnom se radi o mladim ljudima ovdje ispred mene i svi koristite internet i možete naći na raznim stranicama, web stranicama možete naći teme kako postati uspješan, 10 koraka od uspješnog života i tako dalje i tako dalje. Poslušaj mi sada jedan kuranski ajet, jedan veličanstven ajet koji nam jasno ukazuje šta je to pravi uspjeh u životu. Ali opet kažem da me ne bi pogrešno shvatili, neću kazati da ove ciljeve dunjalučke da ih čovjek treba zapostaviti, da se treba povući asketizmu, da zapostavi ovaj svijet. Ne, nije to, to nije učenje Islama. Islam poziva da čovjek uzme i od ovoga svijeta ono što mu Allah dao i odredio, ali ono što je bitnije jeste naša briga o onome svijetu. Poslušajmo ovaj kuranski ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Allah subhanahu wa ta'ala na početku ajeta kaže svaka duša će smrt okusiti. Svaka duša će smrt okusiti, a vaše nagrade, vaše plaće za vaše djela dobit ćete na onome svijetu, na sudnjem danu. Pa ko bude od vatre udaljen i u dženet uveden, on je uspio. A život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Zaista jedan veličanstven ajet s kojim se moramo onako suočiti, da kažemo. Suočiti i malo ga proanalizirati, jer on nam otkriva i smisao našeg života, on nam otkriva i to ko je zaista uspio, ko je zaista postigao uspjeh u životu. Početak ajeta svaka duša će smrt okusiti. Allah subhanahu wa ta'ala nas ovdje podsjeća da niko od ljudi nije vječan i da neće ostati vječan na ovom svijetu. To je velika istina koju svaki čovjek, da kažem svaki musliman vjernik treba da ima pred svojim očima, da o tome razmišlja, to je velika istina. Ko to dokučio je smisao ovog života. To nije samo jedna puka informacija da će čovjek umrijeti, međutim, kažem, većina ljudi, svi ljudi su toga svjesni, međutim, nisu svjesni dubine ove istine, nisu dokučili, spoznali tu istinu. Kaže, a vaše nagrade dobit ćete na onome svijetu. Sve ono što budemo radili, to jeste smisao našeg života, filozofija života u Islamu. Sve ono što budemo raditi na ovom svijetu, naći ćemo na ovom svijetu. Svaku sitnicu. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ.
Onaj ko uradi trun dobra, vidjet će ga. A onaj ko uradi trun zla, vidjet će ga. Kaže, pa ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, on je uspio i on je postigao pravi uspjeh. A život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. Svako će smrt okusiti i niko na, ono, na ovome svijetu neće vječno ostati. To je istina koju čak i nažalost većina ljudi i vjernici ne želimo da govorimo, ne želimo da razmišljamo o toj istini, vrlo često je bacamo iza leđa, želimo je zapostaviti, zanemariti. Zbog čega? Zato što to ruši sve naše ambicije i slasti u životu na ovome svijetu. Mada to ne treba tako biti. Ne trebamo smrt gledati kao nešto crno, ono što ubija sve ambicije i želje u našem životu. Kasnije ćemo objasniti kako se trebamo odnositi prema smrti. Nagradu za vaša djela i nedjela naći ćete ili naći ćemo na onome svijetu. Ovo je smisao i suština života. Da će svi ljudi, bez obzira koliko živjeli, da će se na kraju vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala i da će polagati račun za svoje djela. Spoznaja ove istine uveliko određuje naš život. Uveliko određuje naš život i naš odnos prema životu i prema smrti i prema dobru i prema zlu i prema istini i neistini, pravdi i nepravdi. Uspio je onaj ko se spasi džehennema, ko kroz svoja djela i svojim trudom na ovome svijetu, ko zasluži Allahovu milost, kojom će nas Allah subhanahu wa ta'ala uvesti u džennet. I ovo je pravi uspjeh. To je pravi uspjeh o kojem sam želio večeras da govorim. Ovi uspjesi dunjalučki koje sam spomenuo, rekao sam da su to sa islamskog aspekta legitimni ciljevi, odnosno uspjesi u životu, da čovjek postigne nešto od imetka, da ima svoj metak, da postigne neko znanje iz bilo koje oblasti, da bude uspješan, da čini dobro, da ima porodicu, da ima potomstvo i tako dalje. Život na ovom svijetu sa svim tim uspjesima, sa ovim uspjesima koje smo spomenuli, na njemu su samo kratkotrajno i varljivo uživanje i veselje. Zato čovjek ne treba vjerovati i ne treba smatrati da su ti uspjesi, da je to vrhunac čovjekovog uspjeha u njegovom životu, u njegovom postojanju. Jer mi znamo da ovaj život na ovom svijetu, da je on to je samo jedna prva etapa našeg života, kratkotrajni život, odnosno našeg postojanja, a da je druga etapa u stvari na onom svijetu, na ahiretu koji je vječan. Svi spomenuti uspjesi gube svoj smisao i gube svoju vrijednost ako čovjek nema imana i dobrih djela, ako čovjek nema vjere. Jer ako nema vjere, njegov život nema smisla. I sve što čini na dunjalu, bez obzira o kakvim uspjesima se to radi, to gubi smisao i gubi svoju vrijednost. Mi danas ako bi pitali većinu mladih ljudi, mnogi sanjaju da postanu poznati fudbaleri koji dobro zarađuju. Ne zbog toga što oni dobro igraju fudbal, nego zbog toga što dobro zarađuju. Isto tako mnogi mladi razmišljaju o tome da postanu poznati bokseri, borci i tako dalje. I zbog popularnosti, ali i zbog toga što dobro zarađuju. Uglavnom, većina tih želja i ciljeva u životu vraća se na taj materijalizam, odnosno na zaradu, na dobit. Ali kažem, to nije pravi uspjeh, to nije pravi smisao našeg života. Allah subhanahu wa ta'ala u jednom kuranskom ajetu kaže: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ko bude činio dobro, bio muškarac ili žena. Ajet govori o toj ravnopravnosti kada je u pitanju dobro u islamu. Bio muškarac ili žena, a vjernik je. Uvjet je da je vjernik. Da bi nešto imao od svojih djela koja čini dobri djela na dunjalku, uvjet je da bude vjernik. A vjernik je, kaže, mi ćemo dati da proživi lijep i udoban život na ovom svijetu. Što znači Allah subhanahu wa ta'ala će nagraditi vjernike koji čine dobro, nagradit će ih i na ovome svijetu, da će im da prožive lijep i udoban život u smislu tog duševnog zadovoljstva. Imaće dovoljno dunjaluka koliko im je potrebno,
ali ću imati ono što je važnije od toga, to je to duševno zadovoljstvo, taj duševni rahatluk koji je vrijedniji od svih miliona, milijardi onih bogataša koji nemaju vjere i koji nisu našli smisla u svom životu. Ovdje ne znači da pozivamo potpuno povlačenje od dunjaluka, to smo spomenuli, za postavljanje njegovih blagodati, jer Allah subhanahu wa ta'ala nas kroz Kur'an postiče da uzmemo dunjaluka onoliko koliko nam je potrebno. Ali dunjaluk ne smije postati naša preokupacija. Ne smije postati naša preokupacija u smislu da zaboravimo svoj povratak u vječnost, odnosno na onaj svijet, povratak Allahu subhanahu wa ta'ala i polaganje računa za naše djelo. Nego uspjeh na onome svijetu mora biti ispred svakog ovog dunjaličkog uspjeha. Tek onda, kad budemo težili uspjehu na onome svijetu, na hiretu, tek onda naši uspjesi na ovom svijetu imaju smisla, imaju svoju vrijednost. Tek onda bogataš koji ima vjeru, taj njegov uspjeh ima svoj smisao. Učen čovjek, doktor nauka, doktor medicine, političar, biznismen, intelektualac, njihov život i njihovi uspjesi imaju smisao tek onda kada imaju vjeru i kada znaju ko su, šta su i šta je svrha njihovog postojanja i bivstvanja na ovom svijetu. Jedino ispravno mjerilo istinskog uspjeha je Kur'an, koji često spominje one koji će uspjeti i govori o njihovim osobinama. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u jednom ajetu: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: onaj koji se Allahu i njegovom poslaniku bude pokoravao i ko se bude Allaha bojao, to jeste bojao se stajanja pred njim, odnosno polaganja računa za svoje djela, i od njega bude strahovao i od njega budu strahovali, oni će uspjeti. فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. To su oni koji će uspjeti. I oni će postići pravi istinski uspjeh. Džaba čovjeku svi ovu dunjalučki uspjes ako završi u džehennemskoj vatri. To je istina, kao što je istina ovo naše postojanje, istina je i džennet i džehennem, istina je polaganje računa, istina je proživljenje na ovom svijetu. Allah subhanahu wa ta'ala u narednom ajetu kaže: la jestavi ashabun nari wa ashabul dženne, ashabul dženneti humul faizun. Nisu isti stanovnici vatre i stanovnici dženneta. Stanovnici vatre, oni će uspjeti ili oni su uspjeli. Ako gledamo sa kuranskog aspekta, aspekta islama, onda vidimo ko su ljudi, ko su oni koji su uspjeli, odnosno koji će uspjeti u svome životu. U svome životu ćemo uspjeti samo ako ga uskladimo sa Allahovim propisima u smislu da ga živimo u svim segmentima i aspektima, da ga živimo u skladu sa principima vjere, da znamo ko nam je gospodar, da nam je prije svega cilj i svrha, odnosno cilj postići Allahovo zadovoljstvo i da je svrha našeg postojanja robovanje i pokoravanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Tek tada dolaze i naše dunjaličke uspjesi. Dolazi školovanje, dolazi osnivanje porodice, dolazi i metak, dolazi ovi dunjalički užici koji Allah subhanahu wa ta'ala dozvoljava i dopušta. Allah je sve što postoji na zemlji, i zrak, i voda, i plodovi, i životinje, i sve drugo podčinio je čovjek. Samo čovjek treba imati ispravan odnos prema svemu tome. Na temelju ovog ajeta možemo kazati da su četiri osobine uspješnih ljudi. Četiri su osobine uspješnih ljudi. Prva je, to su oni koji su pokorni i poslušni Allahu subhanahu wa ta'ala. Pokorni i poslušni Allahu subhanahu wa ta'ala. Druga, poslušni su njegovom poslaniku u smislu da slijede njegov put i program života, da žive islam, da žive islam. Ne samo da uče o islamu i da čitaju knjige o islamu, ali ne žive islam. Ili ga žive u nekim segmentima koji njima odgovaraju, ostalo što ne odgovara čovjekovim prohtjevima i strastima, to se zapostavlja. Treća osobina je strah od Allaha.
Šta je strah od Allaha? Mi, Allah subhanahu wa ta'ala milostiv, je tako? On je milostiv. Milostiviji je prema svojim robovima od majke prema svome djetetu, novorođenču. Allah je milostiviji prema svojim robovima. Ali istovremeno Allah subhanahu wa ta'ala je pravedan. Allah je pravedan i on će pravedno obračunati, jeli, i pravedno će mu polagati račun za naše djela na ovom svijetu. Mi strahujemo od Allahove pravednosti, od tog polaganja računa, od toga strahujemo. I četvrta osobina uspješnih ljudi jeste bogobojaznost, takvaluk. A takvaluk, jeli, za razliku od straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, je biti daleko od grijeha i ružnih postupaka. To je bogobojaznost. Izbjegavati sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, što zabranjuje. Zato je, kažu, bogobojaznost je plod straha od Allahove pravde. To je bogobojaznost. Čovjek je bogobojazan zbog toga što strahuje od polaganja računa, jeli, pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Znamo da će mu položiti račun za sva djela. U još jednom kuranskom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ. Kaže, oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, čekaju dženetske bašće kroz koje će rijeke teći, a to će veliki uspjeh biti. To je najveći uspjeh. Najveći uspjeh za čovjeka je da kad dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala, kad bude polagao račun, da čuje riječi oprošteno ti je ili položio si račun, uvedite ga u džennet. To će biti najveći uspjeh za čovjeka. I svi ovi naši dunjaloški uspjesi kojima mi, činjenica je da svi njima težimo, svi mi želimo da imamo, da lijepo živimo, da imamo imetak, da imamo dobru kuću, dobar stan, da imamo udobnu jahalicu, odnosno da imamo lijepo i udobno auto, da imamo uglednu ženu ili bogatog muža, lijepog muža i tako dalje. Sve su to, kaže, naše želje i težnje, međutim, i svi se radujemo kad to ostvarimo u životu. Svakom je drago, to je prirodno, to je ljudsko, da je čovjek drago kad nešto postigne u životu. Čovjek se raduje na onim najmanjim sitnim stvarima, kad kupi mobitel, kad dobije neki poklon i tako dalje. Ali najveći uspjeh i najveća radost za čovjeka bit će na onome svijetu kada mu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: oprošteni, grijesi su ti oprošteni i uvedite ga u džennet. I to molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih kojima će biti tako rečeno na ovom svijetu. Činjenica je da mi kada gledamo na ljude oko sebe, na život općenito, gledamo da su uspješni ljudi oni koji imaju bogatstvo i moć, i vrlo često, da kažem, malo ko ne poželi da je na njihovom mjestu. Malo ko ne poželi da ima ono što oni imaju. Jer bogatstvo donosi moć i bogatstvo, odnosno imetak, nam omogućava da ostvarimo sve naše želje. Allah subhanahu wa ta'ala nas uči da tako ne trebamo gledati. Tako su ljudi uvijek gledali. Od početka stvaranja čovjeka, od Adama alejhis salam, pa tako će biti do sudnjega dana. I Allah subhanahu wa ta'ala navodi u Kur'anu primjer Karuna. Karun koji je bio bogataš i moćnik iz naroda Musaova. I u toj priči sura Al-Qasas Allah subhanahu wa ta'ala kaže: inne Karune kana min qaumi Musa fabaga alayhi wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati wal quwa. Kada Allah subhanahu wa ta'ala ovom ajetu, Karun je bio iz Musaova naroda, pa ih je tlačio, bio je moćnik, bio bogat i moćan, pa ih je tlačio. A bili smo mu dali toliko blaga da mu ključeve od njega, da mu je teško mogla nositi gomila snažnih ljudi. Toliko imao i metka, riznica. Uglavnom to je bilo zlato, jel, srebro i metak u to vrijeme. Da nisu toliko imao ključeva od te riznice da mu, jel, jedna grupa ili gomila snažnih ljudi nije mogla da ponese te ključe. Kaže: فَحَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فِي زِينَةِ قَالَبَدِينَ يُنَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونُ إِنَّهُ لَذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. Kaže, on izađe pred svoj narod u svom sjaju, bogatstvo, raskoš, vile, jeli, neboderi i tako dalje. U to vrijeme nije bilo nebodera, ali bogatstvo. Jer mi to danas gledamo kroz nebodere, kroz dobre kuće, kroz račune pune novca i tako dalje.
Kaže, on izađe pred svoj narod u tom sjaju, a da je nama ono što je dato Harunu. Rekoše oni koji su čeznuli za životom na ovome svijetu. Kaže, on je uistinu presrećan. Oni su govorili isto ono što i danas većina ljudi govori kada vide bogataše, moćnike. Da je meni to, da samo ispunim, samo neke želje svoje u životu. Ja. I to je ono ljudsko. To je ono ljudsko. Nije to nešto strašno, ali ne treba to da nas to kupira pa da postane naša glavna preokupacija u životu. A šta su govorili oni koji su znanje imali? Znanje i spoznanje. Kaže, وَقَالَ الَّذِينَ اُوتُ الْعِلْمَ وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرُ لِمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ. Teško vama govorili su oni koji su znanje imali. Onome koji vjeruje i dobro djela čini, bolja je Allahova nagrada. Bolja je Allahova nagrada od toga što vi želite, što ima Karun. A bit će samo strpljivima pružena. A bit će samo strpljivima pružena. Samo će strpljivi uspjeti i na ovom i na ovom svijetu. Strpljivi. Oni koji su znali zašto su stvoreni, šta trebaju činiti, u šta vjeruju i gdje će nakon ovog života. Oni koji znaju sve to, oni su znanje imali. To su oni koji spominju u Kur'anu. Samo strpljivi. Čak nam je potrebno i strpljenje u neimaštini. Ili kad smo u oskudici. Tada nam je potrebno strpljenje. U svemu na ovom svijetu nam je potrebno strpljenje. I u bogatstvu i u neimaštini. I zato je strpljenje, kako kažu islamski učenjaci, jedna od najvažnijih vrlina i osobina uspješnog čovjeka i na ovom i na ovom svijetu. Bez strpljivosti i sabora ništa postići ne možemo. I na kraju šta je bilo sa Karunom, sa ovim velikanom, moćnikom, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i mi smo i njega i njegov dvorac u zemlji utjerali. Uništeni su, nestali su. Zbog toga što su bili silnici, nisu oni nestali zbog svoga imetka, nego zbog toga što su bili silnici i što se oholili, tlačili druge i tako dalje. I na kraju ove priče kur'anske kaže Allah subhanahu wa ta'ala, tilke darul ahiretu neđaluha lilladine la yuriduna uluvan fil ardi wala fesada wala aqibatu lil muttaqin. Taj drugi svijet, to jest ahiret, daćemo onima koji ne žele da se na zemlji ohole i nered na njoj čine. Onaj svijet ćemo dati oni poniznim i skromnim. A kaže, a lijep kraj čeka one koji se Allaha boje, koji su bogobojasni. U svemu na ovome svijetu najvažnija je namjera. Uspjesi o kojima smo na početku govorili, bogatstvo, znanje, porodica, djeca koje ostavimo iza sebe, neko nasljedstvo, bilo da je ono intelektualno, materijalno ili bilo koje drugo, sve to što ostavimo iza sebe, ako smo vjerovali i dobro činili, naći ćemo na onom svijetu. Zato što vjernik, odnosno musliman, sve što čini s namjerom, s nijetom. I to je jedno od pravila u islamu, da sve što činimo trebamo činiti s dobrom namjerom. Čak i kad jedemo, i kad spavamo, i kad zarađujemo imetak za svoju porodicu, i kad ga trošimo. Na svoju suprugu, odnosno na svoju djecu. I zato ćemo imati sevap i nagradu na onome svijetu. Znači od tih uspjeha, od našeg imetka, od naše djece, imat ćemo nagradu. Mi znamo hadis u kojem poslanik alejhiselam kaže, kada čovjek umre, svakoga ili svega napušta osim troje. Trajna sadaka koju ostavi za sebe, korisno znanje, i dobro i lijepo odgojeno dijete koje će moliti za njega. Znači, djela mu prestaju osim ova tri slučaja. Trajna sadaka, korisno znanje i dijete odgojeno koje će moliti jeli, za svoje roditelje i za njegove smrti. Što znači, čak i ovi uspjesi u kojima govorimo, oni dobijaju svoju vrijednost i smisao tek onda kad vjerujemo. Kad vjerujemo i dobro činimo i kad znamo jeli, zašto to činimo. I onda ovaj naš trud, da se vraćamo na početak, naš trud da budemo imućni, da budemo ugledni, da budemo učeni, da imamo porodicu i djecu, neće biti uzalud da nekako budemo činili s ciljem postizanja Allahovog zadovoljstva. Čovjek, musliman, sve što radi na dunjalku, to čini s ciljem postizanja Allahovog zadovoljstva.
I zato nijedan njegov postupak, nijedno njegovo djelo, ni uspjeh neće biti uzaludan. On neće, neće taj trud propasti. Sve što činimo. Zato islam, znači islam je vjera za, za cjelokupan život, ulazi, to je sveobuhvatna vjera, sistem života. Čak i kad susretnemo brata muslimana ili sestru muslimanku, jel, sestra, kad susretne sestru i osmijeh, lijep osmijeh, odnosno dočekati lijepo nekoga je sadaka, ukloniti prepreku s puta je sadaka, lijepa riječ je sadaka, svaki korak koji učinimo na putu dobra je sadaka i svaki uspjeh koji smo postigli, ovo dunjavučki uspjeh, ako smo to činili s dobrom namjerom, i to je sadaka. Prema tome, naši dunjavučki uspjesi nemaju nikakav značaj, nikakvu vrijednost ako nisu, ako nismo na pravom putu, ako ne vjerujemo Allah subhanahu wa ta'ala na svijet. Ako sve što činimo i postižemo na ovom svijetu, ne podređujemo ahiretu. Moramo sve podrediti ahiretu. Onaj ko nema vjere, ko nema dina, imana, bez obzira koliko je uspješan na dunjalu, on je u stvari doživio neuspjeh. Mi znamo da čovjek kada napusti ovaj svijet, iza njega ostaju svi uspjesi, i njegovo bogatstvo, i njegovi potomci, i njegove njive, i nekretnine, i sva ostala imovina, sve što je postigao, ostaje na ovome svijetu, a sad su unosi samo djela, samo djela. A da bi djela imali, moramo imati dobru namjeru. Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o djelima nevjernika, odnosno bezbožnika na sudnjem danu, oni koji su činili dobro na ovom svijetu nisu vjerovali. Kaže: "Vakadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahum haba'an manthura." Mi ćemo pristupiti djelima njihovim koja su činili to na ovom svijetu na dunjalku i u prah i pepeo ih pretvoriti. Jer bez vjere nijedno djelo neće biti primljeno na ovom svijetu. Sad se postavlja pitanje šta je sa ljudima koji su bili dobri, humani i tako dalje, i prema ljudima i prema životinjama na ovom svijetu. Kažu islamski učenjaci, oni će biti nagrađeni na ovom svijetu. Allah će ih nagraditi na ovom svijetu za ono što su činili, jer oni su samo živjeli za ovaj svijet. U onaj nisu ni vjerovali. Pa kako onda da budu nagrađeni na ovom svijetu? Naravno, ovdje želim posebno naglasiti da sve naše dunjalučke uspjehe, za koje smatram da nisu uzaludne. Rekli smo, u životu vjernika ništa nije uzaludno, ništa nije bez koristi. Sve to možemo iskoristiti i naplatiti na onome svijetu i to onda kada ih budemo činili i realizirali radi Allahovog zadovoljstva. Zato kada studiramo, kada učimo bilo koju nauku, bilo da je to medicina, bilo da je to mašinstvo, elektrotehnika, informatika, bilo što drugo, to možemo na tom putu da činimo dobro, odnosno da s namjerom, da to učimo s namjerom da budemo od koristi za sebe i za svoju zajednicu, za ostale ljude, da činimo dobro ostalim ljudima. Isto tako, bilo koju nauku, doktor koji radi u bolnici, koji se bavi, koji radi u zdravstvu, kada radi s ljudima, treba da to radi s dobrom namjerom, sa osmijehom na licu, nadajući se da će zato imati nagradu kod Allah subhanahu wa ta'ala. Tako će njegov posao postati ibadet. I tako ćemo ostvariti, realizirati onaj kuranski ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Vema halaktul džinne val insa illa lijabudun." A džine i ljude sam stvorio samo da mi ibadet čine. Cijeli svoj život možemo učiniti ibadetom ako ga uskladimo sa principima i propisima islama. I ako budemo živjeli islam, naći ćemo smisao u svoga života, osjetit ćemo slast života i življenja, i naš život neće biti uzalud. Naći ćemo sve na onome svijetu. I na kraju, islam je vjera sredine, ravnoteže, umjerenosti. Islam daje mjesto i poklanja pažnju i ovom i onome svijetu. Da ne bi, ja sam na početku kazao, da ne bi neko pogrešno shvatio da mi ovaj svijet zanemarujemo, da pozivamo tome da se povučemo u izolaciju i tako dalje. Međutim, islam daje srazmjernu, znači daje pažnju, poklanja pažnju srazmjernu njihovoj važnosti. Koliko je dunjaluk važan i bitan, toliko će mu dati pažnje. Koliko dunjaluk vrijedi, toliko će mu posvetiti pažnje. Koliko ahiret vrijedi, toliko će mu posvetiti pažnje. Ahiret je vječan, dunjaluk je prolazan, prema tome naša posvećenost ahiretu treba da bude mnogo veća od naše posvećenosti dunjaluku.
Onaj ko bude, ko se bude više brinuo o svome uspjehu na ahiretu, Allah će mu dati i ovaj svijet. I olakšat će mu njegove uspjehe na ovom svijetu. Olakšat će mu da ostvari svoje želje na ovom svijetu. To je Allahovo obećanje. Budite uvjereni u to. I na kraju ću navesti jedan hadis koji to potvrđuje. Hadis koji je sahih vjerodostojan, bilježi ga Ibn Mađe. Kaže poslanik alejhiselatu vesselam, kome ahiret bude najveća briga i preokupacija, Allah će mu dati bogatstvo u njegovom srcu. To je ono zadovoljstvo koje će osjećati vjernik dok živi ovaj jel, život. Kaže, bit će miran i spokojan. Tako će život živjeti, miran i spokojan. A dunjalu će mu doći, kaže, i silom, htio ne htio. Allah će mu dati ovaj dunjaluk i dunjaluk će mu doći. Kaže, kom je dunjaluk bude najveća briga i preokupacija, Allah će mu siromaštvo pred očima dati. Neće biti miran i spokojan, a od dunjaluka mu će mu doći samo ono što mu je određeno. Bez obzira koliko smo mi trudili, Allah će nam dati od dunjaluka onoliko koliko nam odredi. Prema tome, poštovana braćo i sestre, na kraju hoću da zaključim i da to bude moja večerašnja poruka, jeste da oni koji vjeruju u Allaha i u sudnji dan, koji znaju za svoga gospodara i koji su mu poslušni i pokorni, koji nastoje da žive u skladu s njegovim propisima, oni će ostvariti ono što žele i na ovom i na onom svijetu. Ostvarit će svoje želje, dunjalučke, ali što je još bitnije i ahiretske, i oni će biti sretnici na oba svijeta i to su uspješni ljudi. To su uspješni ljudi, neka nam takvi ljudi budu uzori u životu, neka nam to bude vodilja u životu, da budemo takvi, u tom smislu uspješni, jer bez ovog uspjeha, pravog uspjeha, ovi dunjaluški naši uspjesi gube svaki smisao i gube svaku vrijednost. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će uspjeti na oba svijeta i da nas učvrsti na pravome putu. I molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovo vrijeme koje smo proveli upiše u stranice naših dobrih djela. Neka vas Allah dželle šanuhu nagradi na pažljivom i lijepom slušanju. Assalamu alaikum. Ja molim Allah da nagradi sve na čarstvu kanala. Pa ćete već pravom stviti na program za dvije sedmice, pa ćemo sam mjesto prvlada. To će da vas će stviti profesor Samir Ramić, a možete temi ljudima lijepo govoriti. Također u domu mladine stipendirije 11. prvlada za 7 dana, predavanje ću organizovati udruženje Mladost, a gospodavač će biti profesor Mitar Čanović.